tjedan, mislim da je reakcija bila munjevita, što je bilo najvažnije, ti krovi, mi smo bili tamo gospodine što smo gledali, oni su svi stradali s jedne strane, kako je oboja dolazila i kako je kuća padala, s jedne strane velike štete, s druge strane sve je nekako. Dakle, crijet koji je najbitniji se dostavlja i mislim da je reakcija i civilne zaštite i županije i Hrvatske vojske i naravno svih resora koji su na raspolaganju, a moj imenje gospodin Andrej Uzvršić je to potvrdio. I javno i na sastancima bila zaista brza, čak je i vidjeli ste odbor za poljoprivredu Hrvatskog sabora, gospođa Petir je organizirala poseban sastanak, koji je održao pomoćnik sebe sastanak bio u Vinkovcima, su ga poslali u Bošnjake, dakle svi su se angažirali, županija proglasila da je pogodu i sve kraj, a jedan proces procjena štete, da je procjena štete se nam navrlo 5 minuta. Dakle, kada oni to procjenu, onda je to uobičajena procedura, da je zahtjev prošle godine se sjećate, kada je bilo puno veći podržava i uključenje, oni su postavili zahtjev, mi smo dobili dobu, izvršili smo sredstva, razvodili smo pomoći sve u županijama, onda su županije tako nas transferirale u općinama, odnosno građanima koji su štetili. Tako će biti odgovor. Oni? Vi? Što ćemo pregovarati sa nekim cyber kriminalci? Kako bi to bila varijanta? Platite jednom, svaki dan proplatimo što je to obrnuto, to je baš pokazivanje senzibiliteta prema ozbiljnosti onoga što je država. Taj projekt, program Scout, koji postoji tu da se zaštiti kritična infrastruktura, državne institucije, cijela ideja, mi za to govorimo ravnatelj sigurnosno-obavještajne agencije, da se proširi opseg institucija koji će biti zaštićeni i na prvi postoji svoj opseg stalno kontinuirano diljem svijeta, to je i hibridnih prijetnji koje su tu, znam, gdje su one pod utječu na demokratske procese, medijske prostore, političke strane, koji služe da sve hakiraju operacije. Kad bi mi kao država napravili kako nešto, mi sad kažemo, evo, da ste kao nešto ukrali, evo, mi ćemo za vam platiti, pa da mi to vratite, mi bi sebi napisali načelo meta, samo im uzmite, već vam da počnu, pa to nije nadržavno. Ne znam kako se zovu moliteljni klečarci. Doista, u svakom slučaju, smatrate li da oni krše prava žena, da oni na neki način diskriminiraju žene? S druge strane, neki se žele da su oni diskriminirani. Kakav je vaš stav na toj pojavi? Ne znam se, to je stavljeno da su prijatelji. Ja uknem jednog pozvora, što podržam, da moram se ponašati sa poštivanjem Hrvatske profesije. A smatrate da njihove ideje su usmjerene? Nisam ja tu sudac za ideje. Imaš pitanje? Imam ja pitanje. Koalicijski partner zahtjeva, pa ako čuli smo i traže da se ne dopusti provođenje rodnih studija na Filozofskom fakultetu, s druge pak strane, kako vi mislite, brate, da se rodna ideologija ne provodi, odnosno koji je to način? Vi vjerujete u rodnu ideologiju? Kako ćete odgovoriti na zahtjeve svojih koalicijskih partnera? A istodobno poštovati autonomiju sveučilišta? Da li mislite da doista smeta ako se na sveučilištu, ne znam, nije izučava feminističke teorije, marksističke? Dok sam govorio na to 5 puta u zadnje vrijeme, to Jakšiću koji smo bili savjetu za Slavoniju, to su procedura, se uvijeli na razlike sveučilišta, to je proces, dakle, vlada je naravno u kontekstu režima sankcija koje postoje politika ruskih subjekata koji su bili uključeni u suvlasništvo, koji su tamo došli ne odlukama vlade, nego odlukama prethodnog vlasnika koji uzima velike kredite od tih kompanija, pa su onda oni na cijelog procesa transformacije gde je dugova pretvorili vlasništvo, riješili pitanje kako bi kompanija mogla funkcionirati. Ovi sankcionirani subjekti, njih novac čeka, dok sam ja shvatio na posebnom računu, na potencijalnom bolestu na mijene. I to je sve što se nas tiče, nam je najvažnije da kompanija funkcionira i da je njena sposobnost nošenja i kreditnih obaveza, funkcioniranja u svim svojim segmentima
potpunosti neopterećena sa